fenomenalna stvar. Za kraj, Mili, što bi ti napravio? Ono što će i moj kolega vjerojatno napraviti, zahvaliti se za posao u reprezentaciji i lagano na odmor. A ili... Prepustiti kolegi drugome posao. I ovdje još jedno kratko bilo blitz pitanje. To je nasljedni, tko bi mogao biti ako se Slaven odluči za odlazak? Pa ja bez daljnjega htio bi jednog da je nasljednik nego koji ima trenersko iskustvo. Stranac može? Daj jedno ime. Stranac, ne. Ne. Ma nama ne trebaju stranac. Mili, jedno, ima, jedno, ime. Ajde, jedno ime, ovako, jedno ime. Ćiro Blažević. A Ćiro će biti jedna od sljedećih emisija, naš gost. Kako izmačenje. Da, dobro, dobro, ne, diplomata, dobro je, dobro je. Mili, hvala ti puno na gostovanju. Vidjet ćemo u stvari